smo posjetili zajedno s djecom dječjeg vrtića Vrtuljak iz Marčane Tukelnove dvore. Inače, obilazak dvora u sklopu je zavičajne nastave gdje se djecu uči životu nekada. Kako se radilo i živilo prije više od 50 pa čak i 100 godina u Marčani. Reakcije roditelja jako su zadovoljni, jako volimo biti vani, normalno svi, od najmanjih do nas najstarijih. Volimo jako puno istraživati jer jedino istraživanjem i naučimo, znači učimo kako učiti na taj način. Povezali ste se dosta sa ljudima iz mjesta. Evo, na primjer, danas smo tetu Anu imali prilike slušati kako priča kako se nekada živjelo i sama je ovdje rođena, živjela, pa je nekako iz bližega objasnila djeci sve što ih je zanimalo. Pa evo, mi u programu imamo suradnju sa društvenom sredinom i svake godine sve više i više uključujemo ljude iz našeg sela, iz našeg područja, iz naše zajednice. Evo, kao ravnateljica, koliko ste vi zadovoljni projektom i hoćete li nastaviti s ovim? Super, jako sam zadovoljna, svi smo u stvari jako zadovoljni. Ja bih stvarno ovim putem se i zahvalila svim mojim odgajateljima, svim zaposlenicima ustanove i nastavit ćemo normalno suradnju sa društvenom zajednicom i suradnju sa roditeljima i sa svim onim koji žele da i dalje nastavimo rad na dvorima. A djeci se čini također sviđa provoditi vrijeme na otvorenom, ali i vidjeti stvari koje kod kuće ili u vrtiću ipak nemaju. Šternu, prozore, stare vrata, škaline, lavandin stari. Sve staro, starinsko. Da, A šta je tebi bilo najviše fora šta si vidio? tamo gdje se peka kruh i gdje su bili tovari. A kako se peka kruh nekada? Na peći. A jel se i danas na peći peče ili su to drugačije peći? Drugačije peći. Šta je ona stara mogla peći? Kako je to izgledalo? To je imalo neku rupu i onda se tamo stavlja kruh. Kruh ili tijesto? Tijesto. Više o posjetu dvorima pogledajte ove nedjelje u emisiji Mali svijet.